Pozdrav svima. U nizu novogodišnjih poruka koje sam primio, jedna je na ironičan način možda i ponajbolje ukazala na težinu situacije u kojoj se nalazimo. Ona glasi ovako. Nadam se da će u 2021. najveći problemi s kojima ćemo se opterećivati opet biti ustaše i partizani. Prije samo godinu dana u ovakvoj poruci ne bih vidio ništa duhovito, niti bih u takvoj želji prepoznao ikakvu dobru namjeru. Međutim, nakon višemjesečne zdravstvene, ekonomske i opće društvene krize uzrokovane pandemijom koronavirusa, ali i nekoliko razornih potresa, problemi koji se odnose na nemogućnost uspješnog suočavanja s prošlošću iz sadašnje mi perspektive izgledaju gotovo nebitno i bezazleno. I baš zato bih volio da oni u 2021. ponovno postanu nešto najgore, s čime ću se ja kao povjesničar i društvo u kojem živim morati suočavati. A bit će prilike, jer 2021. obilježavamo nekoliko okruglih obljetnica događaja koji su sudbonosno utjecali na međuljudske, međunacionalne i međudržavne odnose u regiji u kojoj živimo. Prva se odnosi na 80 godina od početka Drugog svjetskog rata. Sukob započet 1941. u sljedeće će se 4 godine pretvoriti u krvavi bratoubilački rat koji je uključivao genocid, etnička čišćenja i masovna razaranja. Dok je Jugoslavija početkom travnja te godine nestajala u vihoru rata, njezin je kralj s ministarskom svitom pobjegao iz zemlje. Dio jugoslavenske vojske se odmah predao, a dio se, umjesto oslobađanju zemlje, ubrzo okrenuo kolaboraciji s okupatorima. Jugoslavenska vojska u otadžbini, kako su njezini pripadnici sami sebe nazivali, u stvari je predstavljala raštrkane i međusobno nepovezane četničke odrede, koji će, boreći se rame uz rame s nacističkim, fašističkim i ustaškim vojnicima, učiniti brojne etnički i vjerski motivirane zločine. Hrvati, točnije pripadnici ustaškog pokreta, te su 1941. od Hitlera i Mussolinija na poklon dobili državu s prvenstvenim ciljem lakšeg ostvarivanja interesa Trećeg Rajha i fašističke Italije u tom dijelu Europe. Država nezavisna na papiru postat će jedan od najbolje organiziranih zločinačkih projekata koji će pokušati očistiti Hrvatsku od svih etnički, rasno i vjerski nepoželjnih elemenata. Poklonu kakvog su dobili Hrvati nadali su se i neki u Srbiji. Na njihovu žalost u ostvarivanju tog cilja nije pomoglo ni savezništvo Milana Nedića s Adolfom Hitlerom, pa su se morali zadovoljiti tek statusom njemačkog protektorata. Da u svakoj tami ima mjesta i za svjetlost, podrudili su se u ljeto te sudbonosne 1941. jugoslavenski antifašisti, pripadnici partizanskog pokreta predvođenog komunističkom partijom i Josipom Brozom Titom. Za razliku od ustaša i četnika vođenih nacionalističkom mržnjom, partizani su pokazali da suradnja i solidarnost pripadnika različitih nacija mogu itekako dobro i uspješno funkcionirati. Nažalost, 1941. se, kako to u svojoj knjizi argumentirano pokazuje Slavko Goldstein, na različite načine ponovila 1991. Tako dolazimo do druge važne obljetnice, a koja se odnosi na 30 godina od početka novog rata te početka raspada jedne i stvaranja druge, to jest nekoliko drugih država. U tom smislu 2021. mogla bi biti još jedna prilika da se narodi koji žive na ovim prostorima zagledaju u prošlost i razmisle o uspjesima i još više neuspjesima koje su u proteklih 30 godina proživjeli. Posljednjih godina znanstveno utvrđene činjenice nisu igrale presudnu ulogu pri suočavanju s prošlošću. Obiteljske priče, subjektivna iskustva i politički stavovi često su imali jači utjecaj na oblikovanje slike o prošlosti od radova povjesničara ili dobro argumentiranih sudskih optužnica. Potvrda tomu su, na primjer, proglašavanje bez i jednog jedinog dokaza, ustaškog pozdrava za dom spremni starim hrvatskim pozdravom ili proglašavanje četnika antifašistima unatoč svim poznatim dokazima o njihovoj suradnji s fašistima. Također, potvrda tomu, a koja se pokazuje daleko opasnijom, odnosi se na proglašavanje pojedinaca odgovornih za stravične ratne zločine nad civilnim stanovništvom,
nacionalnim herojima i patriotima. Po svemu sudeći, racionalan pristup nije do sada imao većeg uspjeha. Prošlost je i dalje jedan od najutjecajnijih faktora nestabilnosti i jedan od glavnih izvora netrpeljivosti među južnoslavenskim narodima. Ali okej, ako već ne može racio, mogu li možda emocije pomoći normalizaciji odnosa unutar svakog društva i između različitih društava? Upravo to je jedan od razloga zašto o suočavanju s dalekom prošlošću govorim danas kada se u Hrvatskoj suočavamo s tragedijom koja kao da je bila jučer. Bile su dovoljne doslovno minute nakon stravičnog potresa da se građani Hrvatske solidariziraju i krenu pružati jedni drugima pomoć. Udaljenost unesrećenih, njihova nacionalna i vjerska pripadnost, političke i ideološke sklonosti, imovinski status i razina obrazovanja postali su u tren oka potpuno nebitni. Isto tako, doslovno minute su bile potrebne da unesrećenim građanima Hrvatske počinu pristizati prvo poruke solidarnosti, a zatim i konkretne ponude pomoći i iz susjedne Srbije i Bosne i Hercegovine. Činjenica da su prije nekoliko godina na isti način Hrvati reagirali prema poplavama ugroženim građanima Srbije i Bosne i Hercegovine samo potvrđuje da se radi o čudnoj, ali očito uobičajenoj pojavi. Tu pojavu bi se najlakše moglo opisati kao volju da jedni s drugima ratujemo kad nemamo većih problema i potrebu da jedni drugima pomažemo kada nam je najteže. Možda psiholozi i psihijatri imaju objašnjenje za takvo ponašanje, ali ja ga nikada neću shvatiti. Iskustvo nas uči da se prakse revidiranja prošlosti na ovim prostorima nećemo tako lako riješiti. I taj problem ne smijemo zanemariti. Ali dok se bavimo pronalaženjem rješenja za kvalitetno suočavanje s prošlošću, bilo bi dobro da više pažnje posvetimo praksama međusobne suradnje u budućnosti i da ih proširimo na sve situacije, a ne samo one kada se netko nađe u nevolji. Jer zajedničku prošlost i uz najbolju volju ne možemo uljepšati. Ali s tek malo dobre volje zajedničku budućnost možemo. I na kraju, svima koji danas slave Božić, želim sretan Božić. Hristos se rodi.